Dan još jednom, hvala lijepo što ste došli u ovu vruću nedjelju. Mi smo se odlučili ipak danas napraviti konferenciju za tisak jer nam se čini da ovo što se dešavalo sa zadnjim kibernetičkim napadima na javnu infrastrukturu u Republici Hrvatskoj zavrijeđuje dodatnu pažnju i htjeli bi dati nekoliko možda i konstruktivnih prijedloga kako bi se mogla unaprijediti zaštita naše infrastrukture. Sa mnom je kolega Marin Živković, zastupnik u Hrvatskom saboru, tako da će i on, ako će biti u nekih nacionalnih pitanja, govoriti o tome. Ja ću više govoriti o ove perspektive sigurnosne i europske, ovo što sam do sada uspio poloviti u Europskom parlamentu, što se radi na temi kibernetičke sigurnosti. Znači, ono što je poznato, da smo, evo, u zadnjih mjeseci pol dana doživjeli ova dva kibernetička napada, to je napad na bolnicu Rebro i napad na zračnu luku u Splitu. Prema izvještaju Sigurnosno-obavještajne agencije, to nisu bila samo dva izolirana napada. U 23. godini bilo je 31 takav kibernetički napad, a već u prvoj polovici 24. godine ta brojka je narasla na 23 napada. Znači, postoji taj pozitivan trend jačanja kibernetičkih napada i na meti su javna infrastruktura, znači to je energetika, prijevoz i zdravstvo za sada. Nažalost, ta vrsta napada nije nama u Možemo, barem neuobičajna. Mi smo o tome govorili još 2022. godine i to bi baš htio da se sada podsjetimo, kada smo u prijedlogu proračuna za 23. godinu u stvari išli sa vrlo konkretnim amandmanima gdje smo tražili da se poveća stavka za obranu od kibernetičkih napada sa 8 milijuna kuna na 108 milijuna kuna. Znači da se napravi jedan ozbiljan iskorak u financiranju zaštite od kibernetičkih napada. Tada, 2022. ta stavka je bila na stavci Ministarstva obrane. I tražili smo taj amandman da se upravo ta stavka podeblja jer smo bili itekako svjesni što će se dešavati u narednom periodu. Nažalost, vlada je odbila taj amandman. Ako se sjećate rasprave iz 22. godine, borbeni avioni su bili tema broj 1, nitko nije smio reći ništa protiv borbenih aviona. Mi smo govorili i stalno ponavljamo dvije ključne prijetnje koje će nam doći glave su kibernetički napadi i klimatske promjene. Zato cijelo vrijeme inzistiramo na jačanju zaštite od napada na digitalni sustav Republike Hrvatske, kao i jačanje sustava civilne zaštite. Sada, kada su se desili ovi napadi, koji usput budi rečeno nisu neobičajni, u Europskoj uniji, dakle, napadi na bolnice su nešto što se već zadnjih par godina često vidi, znači moglo se pretpostaviti da će doći i do toga da će se Republika Hrvatska biti žrtva tih napada, ali eto i to se nekako propustilo vidjeti i neposredno prije napada na Rebro bilo je isto se tako bio niz napada na danske bolnice i na bolnice u Londonu. Dakle, to je nekakav pattern, nije nešto što se iko iznenadio, da tako kažem, koji prati što se dešava na europskoj razini. E sad, koji je odgovor vlade bio osim tog malog financiranja tih 8 milijuna kuna na stavci Ministarstva obrane? Vlada je zauzela jednu jako zanimljivu strategiju i to bih htjeli danas malo propitati. Oni su odlučili da će centralno tijelo koje će se baviti zaštitom nas građana od kibernetičkih napada čak ne biti to Ministarstvo obrane koje ima rezerviran novac, nego Sigurnosno-obavještajna agencija. I to je nešto što je dosta neobičajno, zato što je pitanje da li Sigurnosno-obavještajna agencija po ovoj svojoj prirodi kakva je, koja mora biti dosta zatvorena, tajnovita, ima jako ograničena pravila na koji način može raditi s civilnim agencijama, je ta agencija koja će biti glavni štit od kibernetičkih napada. Prošle godine je usvojen zakon o kibernetičkoj sigurnosti i izmjene tog zakona, koji je u stvari bio posljedica Europske direktive o zaštiti od kibernetičkih napada i upravo u taj zakon se ugradilo da je Sigurnosno-obavještajna agencija ključna institucija za obranu od kibernetičkih napada.